Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, lijepo vas pozdravljamo u još jednoj emisiji Susret. Večeras je naš gost Don Josip Galić, župnik u župi Presvetoga Srca Isusova u Potocima kod Mostara, jednoj zanimljivoj župi stradalničkoj u ratu. Više ćemo o njoj saznati tijekom emisije, ali i o nekim drugim pojedinostima. Nadamo se zanimljivoj emisiji jer nam se upravo takvim čini naš gost, stoga zahvaljujemo Bogu da je providnost nas dovela do njega, a i njemu što je došao. Don Josipe, hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Uvijek hvaljen, hvala vam na pozivu, drago mi je da sam večeras zajedno ovdje s vama, sa vašim dragim slušateljstvom. Pa hajdemo mi najprije predstaviti vašu župu, župu Presvetoga Srca Isusova u Potocima kod Mostara. Župa Presvetog Srca Isusova u Potocima kod Mostara ili Bijelo polje, kako to često puta nazivamo, smještano je na magistralnoj cesti M17, izlaz iz Mostara na lijevoj strani Neretve prema Sarajevu, evo, kojih 10 kilometara sjeverno od Mostara. A upravo sam htjela pitati o tim nazivima mjesta. Potoci, Bijelo polje, jesu li to dva mjesta ili dva naziva za isto mjesto? Bijelo polje nije mjesto, nego je skup više mjesta u dolini uz Neretvu od Sutine do Salakovačkog jezera. Tu se radi o nekih 12 mjesta. Potoci, Kuti Livač, Humi Lišani, Vrapčići, spomenuti Potoci, Željuša, Prigrađani, Podgorani, evo to bi, Vojno je već također naša župa, ali spada u Raškogorski dio župe. Koliko dakle ima mjesta koja čine vašu župu? 10 mjesta. 10 mjesta. I koliko vjernika ima u vašoj župi? Danas ima 1400 vjernika, do Domovinskog rata je bilo 3000. Nažalost, u svim ovim spomenutim mjestima Bijelog polja nema više katolika. Na zemljima smo, nema na zemljima, nema na gornjim prigrađanima, nema više na Jasenjanima. Evo tako. A ovo da, što je ostalo, manje glavnina, od polovice i male mladih obitelji. Da, glavnina je vjernika u Potocima i Livču i u ovom Raškogorskom dijelu u Vojnu. Dakle, nađe se i mladih obitelji 2 km, sa djecom, da, da. Dakle, zgusnosti ste sad na taj promjer od 2 km. Je, tako, negdje, da. Oko 2 km promjera. Koliko je stara vaša župa kada je posvećena Presvetom Srcu Isusovu? Župa je osnovana 1892. godine. Do tada je pripadala velikoj Franjevačkoj župi u Mostaru. A 1892. osnovao je tadašnji biskup Rapaškal Buconjić i prvi župnici u Mostaru 12 godina su bili oci Franjevci. O težini života u tadašnjem Bijelom polju, odnosno u župi Potocima, najbolje govori česta smjena fratara u župi. U 12 godina promijenilo se 6 župnika. To najbolje govori, evo, o težini života u tom mjestu, to je još vrijeme malo nakon Turaka. Bez obzira što je došla Austro-Ugarska, moramo znati da su age sačuvali sve svoje povlastice koje su imali i dotada. Biskup Frapaškal je kupio prekrasno imanje od 100 duluma. Bivši han, to je tursko konačište koje je imalo 4 prostorije i tu je se evo prvi župnik nastanio. 1904. dolazi prvi dijecezanski župnik Don Tadija Božić, koji je rodon iz naših ovdje Blizanaca. On je sagradio, preuredio župnu kuću i sagradio jednu od ljepših crkava u Hercegovini, koja nije velika, ali je jedinstvena po svom stilu, to je takozvani tirolski stil, kojeg u Hercegovini više nigdje ne nalazimo nego u Potocima. Ona je imala prekrasna 3 oltara, također u tirolskom stilu od drveta, i crkva je nastradala u Domovinskom ratu, potpuno je uništena. Ostali su samo zidovi.
A što je sada? Jeste li obnovili, u kojem stilu, na koji način, je li to opet izgled kakav je bio nekada? Crkva je sačuvala nekadašnji izgled, obnovio je tadašnji župnik Don Jako Vrenić, koji je inače bio predratni, ratni i poratni župnik u župi Potocima i učinio je jako puno za bjelopoljske katolike. Ostao je u ratnom sukobu s njima do posljednjeg trenutka, do pada Bijelog polja, i cijelo vrijeme je bio sa bjelopoljcima u Mostaru. Župa je živjela u izbjeglištvu u Mostaru. Negdje gdje je bilo mjesto za mise, koje bi se rekla za pripadnike župe Potoci, ili je bio neki centar gdje imali su zasebno su imali jednu kapelicu, a onda kasnije su bili u dijelu župe Svetog Ivana u Mostaru, koja također živi u jednom prostoru koji je iznajmljen prostor i dan danas. I neuvjetan, prilagođen za crkvu. Tako je. Evo, Donjakov je uspio vratit se sa svojim raspršenim stadom i on je jako zaslužan što je se i ovaj broj bjelopoljaca vratio natrag kućama, jer moramo znati da naši susjedi nisu željeli naš povratak. Ali isto tako ne možemo samo udarati na naše susjede koji nas nisu željeli natrag. Isto tako politika, nažalost politika našeg hrvatskog naroda, je opstruirala povratak Hrvata u Bijelo polje. Kako? Na taj način što je, evo, zatezalo se s povratkom. Da. Evo ga. A koliko je ljudi stradalo, ono, smrtno? Mislim da ćemo kasnije govoriti o tomu više, ali kad se župa tako prepolovi, naravno najviše ih se raselilo, to se podrazumijeva, ali znamo da su bila i velika stradanja. Najviše se raselilo, a što se tiče Domovinskog rata, 107 župljana je poginulo, 77 ih je bilo u srpskim logorima, 166 ih je bilo u muslimanskim logorima, osnovna škola Potoci i četvrta osnovna škola Mostar. Bolno je da dan i danas, tek su sad pale neke presude za te zločine nad bjelopoljskim Hrvatima, ali i dan danas se nama niječe status žrtve u Bijelom polju. Mjesta našeg stradanja se i danas nazivaju sabirnim centrima. Pa jedne prigode sam ja u šali rekao našim susjedima, budući da je bilo i 14 djece u logoru, mogli ste ga nazvati dječji vrtić. Kada ste vi došli u župu? U župu Potoke sam došao 2007. godine. Da, dosta ste već tamo. To je već 12 godina, evo. I što radite, kako radite, kako danas izgleda vaša živa crkva, vaša župa? Je to objekt je obnovljen možda i prije vašeg dolaska, ili ste ga vi obnavljali? Prije mog dolaska je glavnina obnovljena i tu sam jako zahvalan Donjaku Vreniću, tako da sam se ja mogao posvetiti više pastoralnom radu, okupljanju vjernika, jer znate, kad sam došao u Bijelo polje, malo je bilo vidljivo ovih ruševina, crkva je obnovljena, župna kuća je bila već obnovljena, nekakve male finese, prozore, vitraje, uređenje dvorišta, to sam radio ja, ali to je neznatno u odnosu na ono što je radio Don Jakov s vjernicima. Do rata je bio i svećenički dom za umirovljene svećenike Mostarsko-duvanjske biskupije, također u sklopu tog župnog imanja u Potocima. Tu danas stoji jedan dom koji se zove Emaus, kuća susreta, hajmo reći, za duhovne obnove i tako dalje. Također je sagrađen samostan, novi samostan školskih sestara Franjevaka, koje su također u našoj župi više od 100 godina, a njihov stari samostan, samo se vidjeli ruševine njihova starog samostana kad sam ja došao, ali na površinu su svakim danom izlazile one nutarnje ruševine mojih župljana zbog rata, dugogodišnjeg izbjeglištva, poginulih, rane logoraša zbog mučenja, ponižavanja, također je bilo silovanja i tako dalje. I te nutarnje rane, ja sam dionik bio svaki dan, sam slušao tu patnju i muku svog naroda.
i za zarastanje takvih rana lako je obnoviti ponekad kuću, crkvu, objekat, ali ljudsko srce, ljudsku psihu i dušu to već ide teže. To je jedan dugotrajan proces. Dakle, jedno je slušati, biti uho i opterećivati sa svim tim sudbinama, a drugo, pomoći im eventualno. Je li vam moguće? Kako to činite? Što im kažete kad oni izliju dušu pred vas i sve ono što su prošli? Čujte, često puta su ljudi imali samo potrebu da ih netko čuje. Zamislite dan 30. lipnja, kad naši susjedi muslimani slave, a taj dan su odvedeno 166 Hrvata je odvedeno u logor i odmah taj večer je nekoliko već ubijeno. Kako je tim ljudima slušat vatromet? Tako da, uslijed takvih događanja, uslijed nijekanja logora i patnje kroz što su Hrvati prolazili, oni su često puta imali potrebu samo da ih neko čuje. A najlakše mi je bilo uhvatiti župnika. Često puta, kako rekoh, ja sam samo slušao. Nekad bi se pomolili, a teže slučajeve sam morao ipak uputiti puno puta struci, liječniku, evo jer ipak bila načeta psiha i tako, jer mi ipak nismo samo tijelo ni duša, nego i ovaj emocionalni psihički svijet u nama isto tako potreban za liječenje. Onda je dobra posveta župe Presvetom srcu Isusovu koje sve liječi. Tako je, moram spomenuti da je župa najprije osnovana kao župa uzašašća gospodnjeg, ali onda kako je diecezanski župnik prvi Don Tadija bio đak, isusovački đak u Travniku, isusovci su širili pobožnost srca Isusova, onda je on, evo, gradeći crkvu 1912. posvetio je Presvetom srcu Isusovu. Evo, to je lijepa poruka. Pa hajdemo poslušati pjesmu Srcu Isusovu. Vatrom ljubavi svoje praštaš sve zloče i grijehe moje, tješitelj ti si kad zlo me snađe, oluju stišaš kad tonu lađe, oluju stišaš kada to nu lađe. Pjevam u slavu imena tvoga, presveto srce Isusa moga. Pjevam u slavu imena tvoga, presveto srce Isusa moj. Tješitelj ti si kad zlo me snađe, oluju stišaš kad tonu lađe, oluju stišaš kad tonu lađe. Pjevam u slavu imena tvoga, presveto srce Isusa moga. Pjevam u slavu tvoga, presveto srce Isusa moj, presveto srce Isusa moj.
Gost emisije Susret je don Josip Galić, župnik u župi Presvetoga srca Isusova u Potocima kroz Mostar, kod Mostara. Čuli smo nešto malo o župi, o njenom nastanku, o novijem dobu, onako smo preletjeli sve to. Vratit ćemo se opet tim temama, ali uvijek kada nam gostuje osoba, kada gostuje netko, želimo čuti nešto i o njemu. Tko je don Josip Galić, odakle dolazi, iz kakve obitelji je potekao, kada se osjetilo to duhovno zvanje, poziv, kako je to išlo? Don Josip Galić je rođen kao Josip Galić 1969. u Metkoviću, a odrastao sam u pogranično malom mjestu, hercegovačko malom mjestu Gabala Polje, koje je meni jako drago, naravno jer sam rođen u njemu, i velikim dijelom onoga što ja danas jesam zahvaljujem upravo tom dragom mjestu. Toliko ga volim i danas, premda sam otišao prije 30 i nešto godina, nikad nisam promijenio adresu u svojim dokumentima. Uvijek je adresa ostala Gabala Polje, a valjda će me jednoga dana tamo i vratiti. Moj otac mi je već sada pokojni, zvao se je Drago, bio je električar, mama je Nevenka, bila je domaćica, imam brata i sestru. I tako, Bogu sam zahvalan. Zašto spominjem da mi je Gabala Polje draga? To je mjesto koje u mom djetinjstvu, koje je stotinjak godina staro, i prvi naseljenici u Gabalu Polje upravo moja obitelj, i tamo i sad postoji kamena kuća iz 1902. godine. Mi smo porijeklom z Bijače. Na Bijači je živio moj pradjed do 70. godine. Živio i on u Gabala Polju, ali kad mi se djedo ženio 37. pradjed se je vratio na Bijaču, tako da imali smo i gore imanje, ali evo, vezani smo za Gabalu Polje. Od 250 obitelji iz mog djetinjstva, ja pamtim samo 5 muškaraca koji nisu išli na svetu misu. Ja mislim da je to malo u Hercegovini naći. I onda nije niko čudo da je se moje svećeničko zvanje rodilo u jednoj takvoj sredini. Kod mene tu nema ništa sad pompezno u mom zvanju. Nekoga je potekla kakva knjiga, nekoga neki svećenik. Ja uopće ne sjećam se dana kad sam želio, dana koji je bio prvi trenutak kad se javila ta prva želja. Ja imam osjećaj kao da se to rodilo sa mnom. Evo, to je to. I zapravo naučio sam plivat u temeljima naše nove crkve. Znate, to je močvarno područje, tu je obilje vode, i temelji po mom sad nekakvom razmišljanju su morali biti duboki ne znam koliko, sigurno 4-5 metara, a isto tako su bili široki. I kako je to podvodno područje, tu je i ljeti u tim kanalima. Temelji su bili iskopani, jedno cijelo ljeto su tako stali, i mi smo djeca plivali u tim temeljima, i evo, nije čudo da sam postao svećenik. Evo. Proplivali u temeljima crkve. Evo tako, vi ste to malo bolje. Pa lijepo, i plivate do dana današnjega. Kamo su vas vodile službe? U sjemeništu sam bio u Dubrovniku, zatim u Sarajevu do rata, a onda u samom ratu sam došao u Split i bio tamo 2 godine. Posljednju pastoralnu godinu sam završio na otoku Braču, u mjestu Bol, gdje je bila u izbjeglištu Sarajevska teologija, vrh bosanska teologija, i tu sam i zaređen za đakona 93. a za svećenika sam zaređen 94. u Mostaru, tada razrušenoj Mostarskoj katedrali. Ja sam bio prvi ređenik. I evo, ove godine, ako Bog da, na ljeto ću proslaviti svoj srebrni svećenički jubilej. Prva moja župa je bila Neum. Tu sam došao 94. i ostao 4 godine do 98. Jedno prekrasno vrijeme. Prosjek starosti mojih župljana je tada u Neumu bio 21 godina. To je tada samo još bilo u bivšoj Jugoslaviji na Kosovu. U osnovnoj školi je bilo 420 đaka, a možda je bilo domaćih stanovnika jedno 3000.
Ali je puno bilo doseljenih, jel, izbjeglica iz Bosne? Pa tako? Nisu toliko, poslije su izbjeglice otišle, ali ovo su ostali ljudi koji su stalno živjeli u Neumu, te i brojim, jer to su doselile mlade obitelji iz zaleđa. Je li danas to tako mlad grad? Mlad grad jest, ali je recimo te generacije koji smo i bili osmoškolci, koji god završio fakultet, on je morao ostati u Zagrebu i otići dalje, jer Neum je ipak samo turističko mjesto i u Neumu ostaje samo onaj koji se bavi uslužnom, kakvom uslužnom djelatnošću. Da. Ali je to jedno prekrasno iskustvo bilo. Oni su jako voljeli svećenika, svugdje sam se ja osjetio prihvaćenim, da se razumijemo. Ali kao dole, kad bi ja dolazio pred školu, znate, trče vam 100-150 djece u susret i tako. Njima je svećenik, časna sestra, nešto bilo kao kućno čeljade, jer su časne sestre malog Isusa držale jaslice i svi su oni odrastali u njihovim jaslicama. Evo, to je bilo jedno tako prvo iskustvo, Bogu sam zahvalan na tom iskustvu. Kasnije, 94. u jesen odlazim u Mostar i boravim u Mostarskoj katedrali 6 godina. Paralelno sa kapelanstvom u katedrali preuzimam župu Tepčiće, koja je tada bila opterećena svojim problemima. Na Tepčićima sam bio župnik oko 5,5 godina. Nakon Tepčića i katedrale odlazim na Domanoviće 3 godine za kapelana, a evo nakon toga 2007. dolazim u Bijelo Polje, gdje sam evo i danas, i drago mi je. Drago mi je za svaku ovu župu gdje sam bio. Kao evo za to Gabulu Polje, nedavno sam napisao za svoj 50. rođendan, ba da ništa ne bi mijenio, ni ćaću, ni mater, ni Gabulu Polje, ni mjesta studiranja, ni ove župe, jer ako bi šta promijenio, to više ne bi bio ja. Da, sve se to urezalo. Ali zanimljivo je, baš ste bili u tom dobu, evo i taj Brač i to sve, dakle osjetili ste značajno taj rat. Jest. Da, hvala Bogu, danas možete možda tim lakše liječiti ove ratne rane u vašoj župi. A imate i svoj list, godišnjak Potoci. Župno, ne mogu reći glasilo, ali jedan župni godišnjak. Tako, godišnje novine. Prve godine kad sam došao odmah u jesen 2007. kad sam onako na brzinu shvatio da se radi o jednome području koje je povješću jako, ne samo bremenito, nego bogato povješću, dosta neistraženo, onda sam odlučio da bi najbolje radi toga bilo pokrenuti jedne novine koje imaju svoje dijelove u aktualnosti, uvijek govore o životu župe u jednoj godini, protekloj godini. Zatim duhovni kutak, tu bi za početak kao neiskusan uzimao sa iz tuđih novina ili s portala tako divne tekstove. Sad u posljednjim ovim novinama nešto ja napišem, stavim koju svoju propovijed ili razmišljanje. I taj povijesni dio, koji je posljednji dio u statistiku, je za mene najvažniji dio, jer radi njega sam i pokrenuo te novine. Najprije sam počeo objavljivati žrtve ratova, recimo Prvi svjetski rat sam pronašao 29 poginuli, Drugi svjetski rat, to su bile strašne žrtve za Bijelo Polje, 282 poginula mlada čovjeka, prosjek starosti je bio 29 godina. I to nas je doista vratilo jako puno unatrag. Pred drugi svjetski rat bilo je 2200 župljana. Kad je Don Tadija došao u Bijelo Polje 1904. bilo nas je 1500. Dakle, danas nakon svih tih tortura, progona, patnje, manje nas je nego prije 100 godina. Jeste li kada računali postotke, koliko je bilo onih, jeste rekli 29 kojih je stradalo u Prvom svjetskom ratu u odnosu na broj stanovnika, koliko bi to bilo u postotcima, jeste računali? Ili koliko je ljudi u odnosu na ukupan broj župljana? Na ukupan broj župljana. Da, tadašnjih, to bi bilo, naravno. Znači svako peti župljan. Svako peti u Prvom svjetskom ratu. Ne prvom, u drugom. U drugom, strašno. A u prvom? U prvom, pa evo, to nije bio veliki broj. Znate, izgleda da svi nisu ni popisani. Jer u maticama nisam pronašao, pronašao sam matican umrlim samo dvojicu upisani, a ove sam ostale pronašao u stanju duše. Pa pretpostavljam da sve žrtve nisu popisane. Prvi svjetski rat. I domovinski ste rekli? 107 u domovinskom ratu.
I ukoliko bi to isto bilo u postotcima, opet bi se negdje kretalo. Pa isto i to visoki postotak, znate. Visoki postotak, da. Da, i onda ste u vašem godišnjaku Potoci odlučili objavljivati te podatke, dakle pronalazili, objavljivali, što još? U Bijelom polju na nas katolike Hrvate često puta u neznanju gledaju kao na one da smo mi došli, uzeli nečiju zemlju, da smo mi novitet Austro-Ugarske, što zapravo uopće ne odgovara povijesnoj istini. Što se tiče Hrvata katolika, prve popise nalazimo 1743. zapravo kraj, evo polovica 18. stoljeća, koje je popisao biskup Bogdanović i još jedan njegov nasljednik, neće mi sad u glavu, sve znam to, Bogdanović i Dragičević, ali evo nebitno. Tada nalazimo 15-ak prezimena u Bijelom polju koje su oni tada popisali. Danas ta prezimena gotovo i ne postoje. Osim od svih tih prezimena, toliko ostali su samo Golemac, ostali su Azinovići kao najstarije prezime, Sakići, a Čačak su postali Pranjići. Znači, a to se upravo podudara s vremenom žestokih progona Turaka na tom području. Izgleda da je to pučanstvo tada izbjeglo u okolne krajeve. Ali nalazimo opet još za vrijeme Turaka druge obitelji. Zovke u više rodova, Golemce, Kožule, Mihalje. I tako nalazimo ih na tom području, recimo 1821. te doseljenike, jer su Turci ostali bez radne snage. Age su ostale bez radne snage i onda raznim povlasticama dovode nove stanovnike iz okolnih mjesta Hercegovine. Kočerina, Širokog Brijega, Raške Gore. Evo, i tu smo, znači, glavnina današnjih prezimena katolika Hrvata u Bijelom polju bili su još tu za vrijeme Turaka. Prezimena, odnosno obitelji koje su došle za vrijeme Austro-Ugarske, su kupovali zemlju, poput biskupije, poput nekih prezimena, a nisu nikad brojčano ojačali našu župu jer povijesne okolnosti Prvog i Drugog svjetskog rata su spriječile da od njih nastane veći broj evo ljudi. Razgovor ćemo nastaviti nakon još jednog glazbenog broja. Milosrdanje i milostiv Gospodin. Gospodina, i sve što je u meni sveto ime njegovo. Blagoslivljaj dušo moja, Gospodina, i ne zaboravi dobročinstva njegova. Sve grijehe tvoje, on ti iscjeljuje sve slabosti tvoje, on ti od propasti izbavlja život, kruni te dobrotom i nježnošću. Bio je ovo kolegijom Pro Muzika Sakra i Milosrdanje i Milostiv Gospodin. A sada imamo nekoga na telefonskoj vezi. Iako nismo objavili broj našega telefona, objavit ćemo ga čim završimo razgovor, ali da se ne troše impulsi. Hvaljeni su si Marija, tko je s nama? Hvaljeni si Marija. Pri telefonu je Ljiljanka Bebić.
Upravo sam sretna što sam osjetila toliko ljubavi i toliko mi srce kuca da nisam mogla izdržati da se ne javim za tog dragog svećenika koji ispriča svoju životnu priču, da sam skužila da je on veliki prijatelj moje djece kad su bili manji. Ja sam žena od pokojnog Frane Bebića iz Metkovića, a njegov otac i majka Ruža, velika moja prijateljica i prijatelj moga pokojnog muža. 10 godina da umra. Sreta sam što postoji on, nisam znala da je on svećenik. Sam je to tako spotaklo. Želim mu puno Božjega blagoslova. Molit ću se dalje za njega i kao za sve svećenike što molim, tako ću i za njega. Toliko mi je otvorio srce i dušu da sam počela plakati moljeći Boga. Ja slušam i radio Međugorje. Evo, vidite da slušam vas. Da, niste dakle znali tko će biti gost, niste znali, ali ste čuli ga. Nisam znala, nego sam slušala pomno i točno mi se usadilo u srce njegova majka Ruža, drago električar, i on kao on, skupa smo jeli, skupa kao moj sin i on su godište i moja čer sa njegovom sestrom, tako da sam osjetila tu sreću, blizinu, kao da sam mu ja roditelj siša s neba, pa da se sad mora javiti na mjesto njih. Tako, evo, Don Josip vas čuje, Don Josip vas sluša. Evo, do Josipe, od srca ti želim svako dobro. Molim Boga za Ljiljanku Bebić, veliku prijateljicu vaše mame i oca, a moj muž je umra, Frane Bebić. On je bio šef mehanizacije u Betonu. Mi smo često dolazili kod vas i vi kod mene. Evo, sjećam se. Hvala lijepa na javljanju i svako dobro. Evo, vama ne mogu to kao da vas vaši roditelji pozivaju s neba. Ja sam zaista žena koja ima ni svjedočenja i predala sam se Bogu i to je posebno nešto kad bi ja ispričala, zato i nisam mogla izdržati. Bog je rekao, javi se, jednostavno sam zamolila Isusa, da li Isuse da ja zovnem tog svećenika da mu kažem umjesto majke i njegovog oca. Evo, hvala vam što ste nam se javili. Uljepšali ste nam emisiju, lijepo je to čuti. Evo, mi znademo upravo ovako kad nekada donosite, ne znam koliko vi uspijete slušati naš radio, ali imamo puno slušatelja koji nas redovito slušaju i gdje mi osjetimo posebno potvrdu tog slušanja. Kada recimo na kraju neke emisije, ove ili bilo koje druge, zna potrajati malo i preko sat vremena, kažemo, evo sad naš gost je darovati, ne znam, tu neku svoju knjigu ako je nam bila temom i tako, i tada dobijemo 20 ili više poruka na mobitel. Dakle, ljudi su slušali i čuli su točno što smo rekli. Evo, i ova vaša poznanica je pokazala kako lijepo sluša radio Postoji Mir Međugorje, pa vam hvala gospođo Ljiljanka. Što vi kažete? Pa lijepo je čut ljude iz svoga kraja, iz djetinja. Recimo, ja gospođu nisam vidio sigurno 30 godina, pa i više. Evo, ona kaže, nije znala da ste svećenik. Da, pa eto toliko, eto nismo. I prepoznala je po tim podacima. Inače, je Metković meni drag, ne samo zato što sam ja rođen u tom gradu i što sam išao u osnovnu školu, nego je Metković uvijek bio sredina koja je volila život. Donedavno, ja ne znam danas, ali prije par godina sam čitao da je Metković po natalitetu, ta županija, bili su najjači u Hrvatskoj, 4,5. Tu i danas možete naći obitelji sa 5, 6, 7 djece i to mi je jako drago, zato ga volim, evo, za sve ostalo. Da, hvala Bogu da je tako. E, sada ćemo objaviti broj našeg telefona. Ako još netko želi nas pozvati, evo, gospođa Bebić je našla broj našeg telefona, a on je 00387 36 653 581. A ako ste u Bosni i Hercegovini, onda je dovoljno nazvati 036 653 581 ili ako nam želite napisati poruku, možete je poslati na broj mobitela 063 455 655. Naš je gost Don Josip Galić, župnik u župi Presvetoga Srca Isusova u Potocima kod Mostara. Imate lijepu crkvu, dakle, o njoj ste već nešto govorili, ali u blizini crkve imate i spomenik ovim stradalnicima u svim ratovima ili u domovinskom? Za sve ratove u župi. I kako izgleda spomenik? Čini mi se neki poseban izgled. Malo ću se sad našaliti na svoj račun, volim ja to, na svoj račun se šaliti, na račun drugih, ali evo, ko se ne zna na svoj račun šaliti, onda nije, ne smije ni na tuđi račun. Da. Spomenik izgleda vizualno je granit, horizont, znači to je oblik križa u pokretu, kao da je križ u pokretu, vertikala je granit,
bijeli granit, a horizontala je jedna staklena ploha. Jednoga dana prije 2-3 godine dolazi grupa ljudi i predstavljaju se da su oni iz odbora za spomenik braniteljima na Balinovcu, da bi željeli vidjeti naše spomeničko rješenje. I naravno, ja sam ih uveo u dvorište i ja tumačim naš spomenik onako kako sam ga ja doživio. Kažem, vidite kako on izgleda u pokretu. Simbolizira sve naše bjelopoljske odlaske u izbjeglištvo i povratke kući. Vertikala, ova stijena, simbolizira Božju čvrstinu koja prosjeca ovu našu horizontalu, krhkost, ovo staklo. Jedan onako među njima poče klimat glavom i kaže meni, znate, kad sam crto ovo idejno rješenje, nije me vodila ta ideja. Znači, je došao vam projektant. Da, to je bio idejni umjetnik i tako. Ali je zaista lijepo, lijepo rješenje. Da. I vrijedno je, evo, toga broja tolikih poginulih. Da, je li crkva danas dovoljno živa? Jesu li vjernici aktivni? Imate li aktivnosti s djecom? Kao što ste vi išli u crkvu, hoće li možda i u vašoj župi zapamtiti ono što ste vi u vašem Gabela Polju zapamtili? Crkva, premda nije velika, ona ipak je premala. Ne samo što je kvadraturom nedovoljna, nego zbog i posjećenosti, hvala Bogu, Bjelopoljaca, imamo dvije nedjeljne mise, jedna je u 9, jedna u 11 sati. Oba dvije su svete mise dupkom pune. Naravno, uzrast je različit, nešto djece, nešto mladi, nešto stariji. Uvijek može bolje, da se razumijemo, ali ja sam računao negdje prosjek, posjećenost iznosi oko 40% župljana. Ako odbijem djecu i nemoćne koje ispovijedam kući, to iznosi negdje oko 40% vjernika pohađa nedjeljnu svetu misu. A zašto odbijate djecu? A malo koji djecu, ne idu? Naravno. A to, dobro, dobro. Aktivnosti imate li s djecom, sa ovim koji pohađaju vjeronauk? Imate li župni vjeronauk osim onoga u školi? Uz redovni školski vjeronauk, subotom se održava župni vjeronauk za sve razrede, osnovne škole, a za mlade imamo prigodni, korizme do šašća i tako. Uz vjeronauk, župa ima i svoje određene aktivnosti poput zbora. Imamo veliki zbor koji broji 30 članova, to je mješoviti i višeglasni zbor kojeg vodi sestra Bibijana Ćurlin, koja je jako poznata u Hercegovini kao zborovoditeljica, i mi smo sretni da smo je dobili u Bijelo Polje. Nekada je ona službovala u Čitluku, Širokom Brijegu, Posušju, imala je doista odlične zborove, kako tada, tako evo i danas. Jer znate, uvijek je lakše u jednoj većoj župi naći 30 talenata. U jednoj župi koja je brojčano mala kao naša, to ide puno teže, ali evo, hvala Bogu, uspjeli smo. Tako da imamo taj višeglasni mješoviti zbor, imamo zbor mladih i dječji zbor koji nema svoj termin, oni prigodno nastupaju. Evo. A sve ih vježba sestra Bibijana? Sestra Bibijana vježba veliki zbor. Veliki sam. A zbor mladih i dječji, i to mladi vode, koji su također završili, osposobljeni, završili su akademiju. Kad sam došao u Bijelo Polje, negdje na početku sam čuo da su Bjelopoljci poznati tamburaši. Tamburica je došla u Bijelo Polje između dva svjetska rata. Tadašnji učitelj Esminger, koji je negdje došao iz Slavonije, poznati učitelj u Potocima, donio je tamburicu i osnovao tamburaški sastav. To je živjelo u prostorijama naše župe u Potocima, zatim je došao komunizam, kad tamburica seli u mjesne gostionice, iz gostionica u društveni dom. Kad sam ja došao u Potoke, naravno, uvijek su glavnina tamburaša bjelopoljski su bili Hrvati, katolici, uz ponekoga Srbina ili Muslimana, ali glavnina su bili Hrvati, katolici. Budući da su već ti tamburaši bili u godinama, meni je pala na pamet ideja da formiran jedan crkveni tamburaški sastav. I kupili smo za 10.000 maraka jedan prilično lijep broj tamburica, 20-ak, i uz pomoć župljanina Davora Kožula formirali smo
evo i svih ovih godina djeluje tamburaški sastav, s tim da posljednjih godina po želji ovog mladog Bjelopoljca Davora Kožula bilo bi ga dobro nekad ugostiti u ovim kulturnim emisijama na vašem radiju. Po njegovoj želji on je formirao Mostarski tamburaški orkestar kojeg čine zajedno Bjelopoljci, bjelopoljski tamburaši, tamburaši župe Kruševo, tamburaši župe Cim Ilići i jedan dio Blagaj Buna također. Evo. Lijepo. Lijepo, i onih vježba. Onih vježba, prigodice imaju svoje koncerte, razne nastupe u gostima, a recimo posebno u Bijelom polju je zapažen njihova božićna polnoćka sa tamburicom, to je zaista predivno i kad nam dođu naši susjedi koji su druge vjere pravoslavni ili muslimani na ponoćku, ostaju zadivljeni baš s tim. Nama je to već postalo, znate, normalno. Navikli smo se na to. Ali kad nam dođu gosti, onda ostanu iznenađeni. Evo, a znaju doći? Znaju doći. To je neka tradicija u Bijelom polju da su prije ovih ratova, ovih nesretnih sukoba, imali i tako dobre odnose, jel? Rat je donio silne promjene, znate. I ono danas što se događa, ja sam očekivao da će doći brže do pomirenja i osobno sam to želio. Ja moram priznat, prvi iskorak je u Bijelom polju napravio tadašnji pravoslavni paroh koji je bio Nemanja, danas je Nebojša, oni su me pozivali za Božić prvi i redovno odlazim na ponoćku u pravoslavnu crkvu za njegovu krsnu slavu ili krsnu slavu njegove crkve. On također dolazi za Božić u našu crkvu. Kad smo prije par godina slavili 100 godina od izgradnje naše župne crkve, to je bila velika proslava u Bijelom polju, ja sam tadašnjeg efendiju pozvao da dođe na naše slavlje i on je došao, ali moram konstatirati, ja nikad, i čestitao sam u jednom bajram, ali nikad nisam pozvan za ovih 12 godina u Bijelom polju od strane vjerskog službenika islamske zajednice. To mi je žao jer nisam ni ja kriv za rat kao ni on koji je sad. I tako nedavno sam upoznao, ima njih više, ja i ne znam koliko ih ima, ali jedno koji je u Potocima, nedavno sam upoznao i drag mladi čovjek, ali evo ja mislim da su i kod jednih i kod drugih više su pod utjecajem politike nego što je to kod katolika. Za mene kao katoličkog župnika Bijelog polja ne postoji ni jedna stranka sa hrvatskim predznakom koja meni hoće, koja želi, na doista se ne miješa niko, niti mi mogu zabraniti. Ali ovako doživio sam nekoliko puta da mi se prizna da im to politika priječi i meni je to žao, ja to javno kažem. Evo. Da, u međuvremenu je stigla još jedna poruka u kojoj stoji pozdrav vašem gostu i voditelju, lijepo vas je slušati, hvala vam, ugodno vas je slušati, Marina iz Sarajeva. Hvala Marini, a nadamo se da će našim svim slušateljima biti sada ugodno poslušati jednu klapsku pjesmu. Pjevat će mostarska klapa Narenta, korizmenu pjesmu O spase roda ljudskoga. Oh.
I vraćamo se u studio razgovoru s našim gostom, don Josipom Galićem, župnikom u Župi srca Isusova u Potocima kod Mostara. Govorili smo o povijesti, trebamo još nešto malo dotaknuti spomenike, a vi, don Josipe, spremate i neku knjigu, pa evo, za kraj ćemo još sve što nismo možda od bitnoga naglasili. Spominjali smo župnu crkvu koja je sagrađena 1912. ali sa gradnjom župne crkve, odnosno osnivanje župe u Potocima 1892. nije počelo kršćanstvo u Bijelom Polju. Kršćanstvo je u Bijelom Polju prisutno od 5. stoljeća. Nalazimo na 5 mjesta crkvišta, odnosno crkvine, kako se to stručnije kaže, u Sutini. Današnja Sutina je dobila ime po svetom Ivanu Sutivan. Nažalost, te bazilike danas nakon domovinskog rata nema. Bila i za tvornice, nekadašnje tvornice rasladnih uređaja u Sutini. Danas joj ja ne vidim temelje i čini mi se da je to bio kulturocid. Te bazilike danas ja ne vidim, možda griješim, ali evo, nebitno. Svakako tu je bila. Drugu nalazimo u Kuti Livču, koja je istražena. Danas također nemamo temelja jer je uklonjena, tu je danas ekonomija, ali moramo priznati da su temelje te bazilike uklanjali svi stanovnici toga područja, i katolici i muslimani i Srbi, gradeći svoje kuće, donosili su s tog crkvina, su donosili kamen. Čak mi je jedna starica pričala: velčasni, dok nismo ožbukali našu kuću, iznad vrata je bio kamen sa grozdom grožđa i dvije golubice čakaju to. To je euharistijski simbol. Kako mi je bilo žao kad sam to čuo, da je to, evo, nažalost uništeno kasnije. Jesu li arheolozi nešto od toga istražili? Jesu, nekada? Jesu Sutinu, jesu Kuti Livač. Na trećem mjestu nalazimo Grčine u Potocima, koja je neistražena, a tu je bio hram Boga Mitrasa. To je bilo u jednom dijelu Rimskog carstva jaka religija, ali je kršćanstvo pobijedilo. Zamislite, u Potocima je tada taj mitraizam, kršćanstvo pobijedilo, i nalazimo zapravo u novoj tadašnjoj crkvi, nalazimo samo ulomak iz toga Mitrasova hrama. Ta je bazilika neistražena. Na Humi Lišanima također jedan je Srbin prije rata, Suša čini mi se, pravio štalu i prolomili su se dole, otkrili su baziliku, ona nije ispitana. I u Donjim Jasanjanima nalazimo na 5. mjestu iz rimskog doba crkvu, ona je također ispitana. Bijelom Polju nalazimo na više mjesta stečke, i to sa križem. O stecima, koliko god ima ovdje strana, odnosno naroda, svaki ima svoju teoriju. Jednu teoriju imaju Hrvati, drugu imaju Srbi i tako dalje, treću muslimani, ali ipak tadašnji crkva bosanska nije častila križ, a ovi steci su prepuni simbola s križem. Na Humi Lišanima nalazimo zanimljivi stečak. To je jedan redak, ali za nas Hrvata jako značajan. Na njemu piše: a se leži Vladislava Divica. Ova ikavica pokazuje upravo tko su bili stanovnici predturskog doba u Bijelom Polju. Taj stečak je 1958. otkrila profesorica Nada Miletić, i tad se je pojavio u literaturi i više ga nitko nigdje ne spominje. Ali evo, za nas je značajno. Ikavicu inače nalazimo i u nekim turskim popisima u Bijelom Polju, gdje se recimo u Livču spominje, kaže: nemamo prezimena, jer znate, Turci ne znaju za prezimena. Njima je to tek reformom Ataturk uveo 1924. Oni ne znaju za prezimena, nego bilježe samo imena, ali njih prezimena i ne zanimaju, jer njih zanima samo broj dimova, kućanstava, da bi mogli odrediti koji je porez. Pa tako navode u Livču, kaže: 9 kršćanskih kuća, 1 poturica imenom Šahin sin Radoslava. I u tom popisu se nabrajaju neke njive, i njive poput Vinac, Sinokos su ikavskog izgovora. Evo, to je ovako naša kršćansko
Hrvatska povijest u Bijelom polju. Ne smijem zaboraviti, u Raško-gorskom dijelu imamo i mjesto biskupova groba, to je danas jedan veliki križ sa velikom pločom. Legenda kaže da je tu ubijen biskup sa pratnjom i oko 400 krizmanika i kumova. Ovoj legendi u prilog ide taj veliki grob, kojeg ćemo, ako Bog da, mi istražiti arheološki ubrzo. I oko toga groba je zapravo mnoštvo grobova svih veličina. Dječjih grobova, grobova odraslih, što hoće reći, ako znamo, biskup nije često dolazio u Hercegovinu, možda nekad u 20-30 godina, znači krizmavo je odjednom po nekoliko stotina ljudi, pa nekad i po koju tisuću, negdje imaju zapis i ti, i to su bile različite starosne dobi. E pa, don Josipe, kazali ste nam zaista nešto novo, posebno ono što nekako znamo svi iz one pjesme od stoljeća sedmog, tu Hrvati dišu, a dakle o vašoj župi možemo govoriti od stoljeća petog, to su ovi nama bliski ovdje krajevi. No, pripremate neku knjigu, što će u njoj biti? Ovo što ste rekli? U knjizi ili će upravo biti stradanja Hrvata, katolika u Bijelom polju u svim ratovima. Tu donosim svjedočanstva. I budući da sam ja rekao već na početku da sam slušao mnoge te ljudske živote i ispovijesti, ja sam imao potrebu da to zabilježim. Ali budući da sam ja katolički svećenik, ja ne donosim samo ružne stvari iz tog vremena, kojih je bilo odviše. Mi živimo u jednoj miješanoj sredini i ako mislimo da je moguć suživot, a moguć je ako bude pravde, a pravde nema bez istine, a istine, vjerujte, još nema. I zato ja u tim prikupljenim svjedočanstvima, uz onaj malo teži i ružniji dio ljudskih života, nastojao sam iskopati i one lijepe stvari iz naših susjedskih, hajmo reći po domaći, komšijskih odnosa. Tako da donosim i primjere onih koji su se unatoč mraka vlastitog okruženja uzdigli i ostali ljudi do kraja. Evo, a takvih je bilo na svim stranama, vjerujte. I tu knjigu posvećujem zapravo ne samo patnicima, nego i onim koji su se suprotstavili tom zlu vlastitog okruženja. Je li vam možda tko dao pokoji još podatak, članak, je li vam tko pomaže u tom pisanju, uvjetno rečeno, ili sve sami istražujete i pišete? Pa u biti sve sam. Jer ljudi se nekako predamnom kao svećenikom lakše otvore. U početku kad sam došao, malo tko je želio dati svjedočanstvo. Malo tko je želio pohvaliti susjeda Srbina koji je učinio dobro. Malo tko je želio pohvaliti susjeda Muslimana koji mu je donio jest u logor. Ljudi su u početku reagirali, svi su oni isti. A onda s vremenom, ja bi uporno pitao, da li vam je netko pomogao? Onda su počela na površinu ipak izlaziti ta lijepa svjedočanstva. Ja sam imao potrebu čuti to. Jer zbog takvih ljudi ovaj svijet još ima šansu. Da, evo imamo još slušatelja koji nam se javljaju. Hvaljeni su si Marije, a lijep pozdrav vama Višnja i vašem gostu don Josipu Galiću, bivšem mom župniku, župe Domanovići. Divan svećenik, Bog ga blagoslovio, to Bog ga blagoslovio je naglašeno velikim slovima, i u potpisu Lucija Smodrića. Je li Modrić ili Modrić? Modrić. Modrić, evo. Hvala Lucija na vašoj poruci. A mi još trebamo ponešto reći onako što možda nismo tijekom emisije dotaknuli, a bitno bi bilo možda spomenuti još neku poruku za kraj. U korizmjeno je vrijeme. Je li se to vrijeme posebno osjeti i u vašoj župi po duhovnosti ili možda ovako? Korizma je uvijek prigoda kad ljudi žele se odricati. Tako, ima tu i smiješnih stvari. Evo, odreknem se slatkiša, ne pričam sa susjedom, s bratom, to je, mislim, smiješna stvar. U svakom slučaju, korizmena odricanja trebaju biti rast u vjeri. Sagledavanje mojih, imamo mi svi svoje vrline i mane, trebamo sagledati malo najružniji dio sebe, slabiji dio sebe, i onda ono što mi priječi na putu Boga, to je uvijek grijeh.
rješavati se grijeha. Rast u vjeri, ljudi misle, imaju danas potrebu raznih susreta, seminara, ali uvijek kažem da naš rast kroz vjeru mora donositi plodove koji se očituju u spremnosti za žrtvu. Imamo još neke pozive, primit ćemo ih, imamo vremena. Halo, tko je s nama? Antonija Domanovića, Falnesi Marija. Navijek je bio hvaljen, Antonija, što nam želite reći? Josipa Svećenika u Bijelom polju, on je bio u Domanovićim, to je jako dobro stvorenje. Evo, izgleda da ne voli pohvale vaš župnik bivši. Evo, on izgleda voli da ga se ne hvali puno. Što ćete, ja vidim to. Ali imamo i drugi poziv, jel tako? To ne. Evo, mi ćemo privoditi lagano kraju. Mislim, ali hvala vam što ste nam se javili. Ja volim da ste se javili. A župnik izgleda... A bi li vi voljeli, Don Josipa, jesam ja vas dobro nekako prepoznala u vama da ne volite da vas se hvali? A šta bi da neko kaže, bio je loš župnik? Nešto dobro, osjećao bi se neugodno, naravno. Ali čujte, dok god živimo imamo šansu biti bolji. A isto tako, znate kako je rekao Papa Franjo? Znate, njemu svašta stavljaju, rekao, nije rekao. Ali kažu, negdje sam neki dan pročitao, kaže Papa za svećenika, svećenik je kao avion. Dok leti, normalno je što leti. Kad padne, onda svak priča o njem. Evo, ja bih želio letiti. Pa očito letite, dok ovo ljudi govore. Ali još živimo, dok živimo, kaže, ko misli da stoji neka, pazi da ne padne. Evo to. Bravo, bravo. Mogli bi vi nama još pokoju poukice, o nešto ste malo rekli iz korizme, pa evo i ova prispodoba o avionu i svećeniku. Da se vratim na korizmu, znate, imamo potrebu raznih seminara, odlaze i moji župljani, ali ja kažem, ako to ne bude u praksi, kako ću znat da li sam na pravom putu? Imam li smisla za žrtvu ili nemam? Jesam li tu za novi život otvoren, pružam li ruku nad onim nemoćnim i starim ili izbjegavam jedno i drugo? Evo to mi je onako jedan pokazatelj, jer ne zaboravimo one Isusove riječi. Ko ovaj svoj život sačuva na ovom svijetu, izgubit će ga. Ako izgubi svoj život poradi mene na ovom svijetu, taj će ga naći. Znamo šta to znači? Goriti i izgoriti, kako je govorio moj zemljak pater Gabrić, Metkovčanin, čuveni misionar u Indiji. On kaže, a što ćeš dimit kad moraš gorit? Gori i izgori. Evo, to znači biti kršćanin. Evo. Credo est cordo, vjerovat znači srce dat. Ne daješ li ga, mijenjaj način, mijenjaj pobožnost, mijenjaj duhovnika. Kaže, ako molitva ne mijenja tebe, onda ti mijenjaj molitvu, jel, drugšije je treba. Je li to poruka za kraj ili ćemo možda čuti još neku posebnu poruku? To bi bilo to. Hvala vam lijepa. Evo, uspjeli smo lijepo dovesti kraju još jednu emisiju Susret i zahvaljujemo našem gostu Don Josipu Galiću, župniku Župe Presvetoga Srca Isusova u Potocima kod Mostara. Hvala vam što ste došli, što ste bili našim gostom. Hvala i našim slušateljicama koje su se javile, koje su željeli pohvaliti, bilo porukama, bilo u pozivima, evo i ovaj razgovor. Hvala svima, hvala što nas slušate. Emisije tonski realizirao Anton Vasilj, uredila i vodila Višnja Spajić. Ponavljamo ovu emisiju u noći na srijedu od 3 sata i 15 minuta i kao i druge naše emisije naći će se i na našem internet portalu, odnosno na našem YouTube kanalu. Lijep pozdrav i do slušanja. Golgoto, Golgoto, Golgoto. Pod križem tvojim sam sam, daleko od svijeta i zla. Tu blažiš mi bol i otklanjaš trak, to gledam te u suzama. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh.
je bilo, ti znao si me. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Golgoto, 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 ja gledam te Kriste moj san, sva krvava i ranjena, to ljubav i glad te razabela. Da budem za tebe sloboda. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Nisu pribili te čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Čavli, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probilo te koplje, nego moj grijeh. Iako davno to je bilo, ti znao si me. Susret. Emisija u kojoj susrećemo poznate ili manje poznate, ali svakako ljude zanimljive i vrijedne pozornosti. Na valovima radio postaje Mir Međugorje i vi ih možete susresti.